Što je rak štitnjače? Rak štitnjače je oblik raka koji se pojavljuje u štitnjači, žlijezda u obliku leptira koja se nalazi na dnu vrata. Prognoza za bolesnike s rakom štitnjače često je vrlo dobra, pogotovo kada se stanje rano dijagnosticira. U skupinu tumora koji napadaju štitnu žlijezdu, u medicinskoj praksi se ponekad vidi i oblik limfoma koji se fokusira na štitnjaču. Postoje četiri vrste raka štitnjače uz limfom štitnjače, medularni, folikularni, papilarni i anaplastični. Anaplastika je najagresivniji oblik i može metastazirati brzo u susjedni dušnik i pluća ako se ne uhvati rano. Srećom, vrlo mali broj slučajeva raka štitnjače je anaplastičan, s 95 podijeljem pacijenata koji razvijaju folikularni ili papilarni rak štitnjače ovaj sarak obično otkriva kada pacijent ima mali čvor u štitnoj žlijezdi dok je velika većina čvorova štitnjače benigna liječnik može odlučiti testirati čvor kako bi to potvrdio obično uz pomoć biopsije u kojoj se uzima mali uzorak nodula i šalje na testiranje pacijenti se također mogu žaliti na bol u vratu promuklost ili otežano disanje i gutanje a neki također imaju povećane limofne čvorove ako biopsija potvrdi da pacijent ima rak štitnjače, liječenje je kirurško uklanjanje štitnjače, nakon čega slijedi gutanje radioaktivnog joda. Štitnjača lako apsorbira jod, tako da će radioaktivni materijal brzo biti apsorbiran od strane bilo kojeg preostalog tkiva štitnjače u tijelu, ubijajući stanice raka. Pacijenti mogu također podvrgnuti skeniranju štitnjače povremeno u kojem liječnik provjerava ponavljanje raka. Konačno, budući da štitnjača proizvodi hormone koji su kritični za tjelesnu funkciju, pacijenti s rakom štitnjače moraju uzimati zamljenske hormone do kraja života. Bez zamjena, bolesnici će razviti hipotiroidizam, stanje uzrokovano nedovoljnom proizvodnjom hormona. Primarni čimbenik rizika za rak štitnjače je obiteljska anamneza, nakon čega slijedi izlaganje zračenju. Žene imaju veću vjerojatnost da će razviti ovo stanje u odnosu na muškarce, i obično se javlja nakon 30. godine života. Liječnici mogu preporučiti testiranje obitelji ako se kod pacijenta razvije rak štitnjače, kako bi se utvrdilo jesu li drugi članovi obitelji izloženi riziku razvoja bolesti. Osobe s obiteljskom anamnezom raka štitnjače trebaju razgovarati o tome sa svojim liječnicima kako bi utvrdile koje korake treba poduzeti za praćenje zdravlja štitnjače.